Sanader i 6 zrakoplova slabije, niže kategorije. To su zrakoplovi Air Tractor koji se koriste prije svega za izviđanje, a i za gašenje manjih požara i za gašenje u kombinaciji sa zrakoplovima tipa Kanader. Tu su dva helikoptera transportna koja su služila za opskrbu snage na terenu, prevoženje snaga i naravno za gašenje podvjesnim vjetrom. I od ove godine smo ubacili i 13. zrakoplov u ovu igru, a to je zrakoplov Pilatus PC-9, stacioniran u Zadru i sastav obalne straže koji je bio pričuva za izvidničke zadaće u slučaju da su svi ostali protupožarni zrakoplovi angažirani na zadaćama gaženja. Mjere Vlade Republike Hrvatske kao aktivna uloga premijera i ministara, preventivno djelovanje, rano otkrivanje, izviđanje, ophodnja, predikcija požara koju smo radili, reakcija zemaljskih i zračnih snaga, aktivan rad svih subjekata u provođenju programa aktivnosti, posebno ono što me veseli jesu jedinice lokalne i područne samouprave i provođenje programa aktivnosti, aktivna uloga općina i gradova, to sam rekao, provođenje zaključka kao analize naučenih lekcija iz 2017. godine. Što se tiče ravnateljstva policije, isto tako bi spomenuo ovogodišnji jači angažman koji se pokazao na terenu, isto tako kroz brojke zaista velik. 236 prijava ove godine počinitelja kaznenog djela izazivanja požara u odnosu na 27 prošle godine, zaista velika brojka. Od aktivnosti, Slavko je nabrojio nam požare, ja bih spomenuo samo požar na Zrću, gdje je napravljena evakuacija iz klubova, skoro 10.000 ljudi u vrlo kratko vrijeme i samim time ti ljudi su izmaknuti iz moguće opasnosti.